Pozdrav svim gledateljima emisije Premijera, ja sam Roko Ušković, a vi gledate i slušate moju novu pjesmu Moje Vili. Što se tiče teksta, zaslužen je Neno Ninčević, glazbu i aranžman potpisao Miro Buljan, a režiju i montažu i sve ostale popratne djelatnosti za spot potpisuje Hrvoje Banić. Vjerujem da će svatko pronaći nešto za sebe u ovoj pjesmi i u ovom spotu. Pripremili smo jedan irsko etno prizvuk pjesme i vjerujem da će vam se svidjeti i da ćete vam uljepšati ove ljetne dane.